Naš naredni gost je Kerim Mušanović, jedini 3D street artist u Bosni i Hercegovini, je li tako? Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Pozdravljam vas i vaših gledalaca. Dakle, jedini 3D street artist u Bosni i Hercegovini, kako je došlo do toga, kako si ti si diplomirani i magistrirani umjetnik, je li kako? Da. Kako je došlo do toga da postaneš 3D artist? Pa to je postalo nekako neplanirano. Tačnije, prije 7 godina, 2012. godine, je bio neki festival u Sarajevu, zvao se Beton Fest, gdje sam se aplicirao i po prvi put okušao se u 3D umjetnosti. Tu sam sakupio neko iskustvo, vidio sam da mi to dobro ide i da mi se jako sviđa. Tako da sam nastavio se time i da je baviti, eto, 7 godina se već aktivno bavim 3D umjetnosti. I gdje pronalaziš svoju inspiraciju za tvoje radove? Vidjeli smo da voliš slikati prirodu i... Pa da, najveći izvor moje inspiracije jeste, to jest priroda. Uh-huh. Jako volim prirodu, volim jako životinje, sve ono što nas okružuje. Znam inspirisati isto neki film ako pogledam, uh-huh, ili ne znam, ja. Drugi umjetnici me znaju inspirisati i tako, ali većinom je to je priroda i najviše i slikam i životinje, to jednostavno najviše volim. Koliko je ovaj vid umjetnosti zapravo rasprostranjen u svijetu, a koliko mi kaskamo? Pa eto, kod nas nije toliko popularna umjetnost. Jes bilo to nekad na početku kad je taj prvi Beton Fest bio, prije par godina. A u regionu je već dosta poznat. Svake godine se održavaju sve više i više festivala širom svijeta. Ljudi vide potencijal, jako podržavaju umjetnost, više nego ovdje, što mi je jako žao. Tako da trudim se da odem na sve te festivale i da obiđem sve te zemlje i gradove. I eto. Što ti je potrebno za jedan crtež? Koliko materijala, koliko vremena? Pa... Dok dođem do idejnog rješenja, to mi najviše ode vremena. Dok razmislim prvo šta bi to naslikao. Da li dugo planiraš ili nekako što dođe u momentu? Pa nije uvijek tako. Puno razmišljam, nekad nemam inspiracije, tako da može proći nekoliko dana. Kasnije, kad skontam što želim da naslikam, uradim prvo digitalnu skicu, to jest u Photoshopu. Imam neki tablet i onda to sve skiciram. Dakle, ne možeš onako golim okom da odrediš gdje će to sve ići, koliko će biti dužina? Ne, to već planiram unaprijed, koliko ću sliku raditi, to moram znati unaprijed. I uradim tu digitalnu skicu, tu uradim isto neki možda 3-4 dana, zatim onda to prenosim na asfalt ili na zid. Često ljudi to pomiješaju sa grafitima koji su... također legitiman i dobar vid umjetnosti, međutim, ovo je zaista zahtjeva puno više pripreme. Da, priprema je sve. Marina nam se žulila. Ja čekam i jadna nastavlja da priča, ali dobro, ovo mi se vraćaš za ono na početku. Koja je tvoja do sada najveća slika? Moja do sada najveća slika je, radio sam je prije 3 godine u Mostaru. Ona je ovako neki 14 metara dužine puta 6. To mi je bila najduža, jedna od najkomplikovanijih koji sam do sad naslikao. A na njoj je bilo šta prikazano? Prikazan je bio Pegasus, to je onaj iz grčke mitologije, konj sa krilima. Tako da, eto, to je bilo na... To je bilo na festivalu u Mostaru, street art festivalu, koji dan danas održava, eto, tu sam radio tu sliku. I kako su ljudi reagovali kada su vidjeli to čudo? Pa eto, pa reakcije su bile pozitivne. Radio sam ispred jedne škole. Zavisno iz kojeg se ugla gleda. Da. Pa bila su pozitivne. To su bila djeca koja su me posmatrala 4 dana dok sam radio. Eto, imali su stvarno dobre reakcije i komentare. Je li neko izrazio želju da ti možda pomogne ili da ga naučiš? Pa to uvijek ima da želi, da li treba nešto da ofarbam ili da ti donesem nešto i to stvarno su bili ljubazni. I pristaneš li ti da ti neko pa crtka? Ne uvijek. Ne uvijek, aha. Od čega zavisi, da li ćeš pristati ili nećeš? Pa eto, sve zavisi, ne znam, ako me zamoli organizatori možda da možda djeca sa mnom zajedno učestvuju, to je onda da, ali to nije nikad slučaj, tako da...
A koliko ti je trebalo vremena da naučiš zapravo te sve mjere i parametre i kako to pa ja dan danas učim. Svaku novu sliku nešto novo naučim. Pa na početku, prije 7 godina, kad sam malo istraživao kako se to radi, dok ne pokušaš ništa naučiti, ja sam to, eto, kroz svaku novu sliku naučim nešto novo i da sebi olakšam uvijek sljedeći put. Tako da, eto, i dan danas još učim. Da li imaš priliku da slikaš u Bosni i Hercegovini mimo festivala? Gdje slikaš inače? Gdje možemo vidjeti tvoje radove ili da li se onako samo... Pa, nažalost, ova umjetnost je prolazna umjetnost, jer nakon što uradimo i slike, te slike nestanu nakon nekoliko kiša. Da. Jedinu sliku koju možete vidjeti jeste u Muzeju iluzija, to je u Los Angelesu koji sam radio ove godine, početkom ove godine. Čestitamo, dakle, stigla je do Los Angelesa. Da, i otkud baš tamo? Pa eto, dobio sam poziv da učestvujem na tom nekom projektu. Taj muzej je danas otvoren. Bili smo pozvani nas, nekog umjetnika, gdje smo radili, oskavali zidove, podove. I to je općenito muzej za tu 3D umjetnost. Dakle, ipak postoji prilika da naši ljudi uspiju kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu. Da li si ti jedan, evo malo smo se osvrnuli na tu temu, jedan od onih ljudi koji zapravo žele da ostvaruju taj svoj talenat vani ili da ostaneš ovdje? Ja ostajem ovdje. Naravno, volio bih ovdje da mogu raditi neke slike. Radio sam isto, nije da nisam nikad radio, imao sam prilika. Ja mislim, kontaktirala me jedna osoba za neku suradnju, da slikam ovdje u Sarajevu za neki festival. Tako da, eto, nadam se da će to uspjeti. Da. I da nisi umjetnik, šta bi bio? Dobro pitanje. Ne znam stvarno. Kako se odlučio zapravo da upišeš Akademiju likovnih umjetnosti? Pa... Obično nekako, generalno u Bosni i Hercegovini, pa možda čak i u svijetu, to je mišljenje da nema hljeba od umjetnosti. Kakvog si ti stava po tom pitanju? Da, pa nisu daleko od istine. Ja ipak mislim da ima hljeba manje više ovdje kod nas, ali u regionu to je malo drugačije jer ljudi više cijene i daju podršku umjetnosti. Tako da, eto, ono... Nadam se da će se ovdje malo stanje promijeniti i da će malo više biti cijenjena ta kultura i umjetnost općenito. Bilo bi poželjno da tvoji radovi nisu cijenjeni samo u Los Angelesu gdje te zapravo prepoznaju i pozovu i pohvale, nego da ovdje zapravo vi umjetnici imate priliku da ostavljate svoje radove i svoje pečate. Ali zato je Novoga jutra sa nama i zato će ga sigurno primijetiti svi oni koji gledaju, zapaziti njegov rad, vrijedni rad. Ja ti čestitam. Pa, možda za kraj neka poruka? Pa ništa, eto, jedino omladim da preporučim da završe školovanje što je najbitnije, da radi ono što najviše voli, pa makar ne zaradi nikakav novac na početku, to nije bitno, ali da radi ono što najviše voli. To i sigurno će uspjeti. Da, sigurno će uspjeti. Hvala puno na ovom glasovanju i mi želimo puno sreće. Hvala vam puno.